HDZ-a. Danas je kandidat za glavnog državnog odvjetnika. Danas je kandidat za funkciju koja u zadnjih nekoliko desetljeća najviše posla ima zato što upravo toj instituciji HDZ daje materijala da radi. Kaže Plenković, borimo se protiv korupcije. U svo dužno poštovanje ne bi se imali protiv čega boriti da ju HDZ ne stvara. I onda osoba koja sama govori da je određena HDZ-om figurira kao glavni kandidat za glavnog državnog odvjetnika. Čovjek koji, osim što je određen HDZ-om, kojem je Sanader tepao da je to naš dečko, čovjek je koji je poznat sa kontaktima sa bjeguncima od hrvatskog pravosuđa. I to najpoznatijem od njih. Ovaj natječaj, javni poziv, kako god ga hoćete nazvati za izbor glavnog državnog odvjetnika, je najbolji pokazatelj da HDZ želi i zadnju instituciju koja se koliko toliko bori protiv korupcije i često im predstavlja problem jer diže te proklete optužnice, pokreće istrage i sve ostalo protiv ministara. Evo, danas i osmi Sanader, pardon, Plenkovićev ministar, iako nisam puno pogriješio kad sam to rekao, ima pokretanje kaznenog postupka i rješenje o istrazi. Dakle, državno odvjetništvo se želi staviti pod političku šapu.